Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije i pratitelji društvenih stranica Radio Marije. Večeras je s vama molitvena zajednica Most Božje ljubavi iz Mostara. Svaka molitvena zajednica je posebno vrijedna jer se u njoj stvore posebne okolnosti u kojima se događa Božji život. To Božje događanje u nama i po nama i u našoj molitvenoj zajednici neka večeras pređe i na vas, dragi slušatelji. Neka prisutni Bog, Isus, Emanuel, bude s nama sada i donese nam Božju radost, nadu i otvorene pute u ovoj novoj godini. Vi budite otvorenog srca i u ljubavi prema Bogu da možete primiti i zadržati sve te blagoslove i radosti. Ušli smo u novu godinu, 24. i puni smo očekivanja. Pitamo se što će se dogoditi u našem privatnom životu. Što će se dogoditi u našem društvenom životu? Hoće li doći mir? Svjesni smo da mnogo toga ovisi o nama. Samo mi možemo otvoriti vrata Bogu i prihvatiti ga u svoj život i svijet. Isto tako, samo mi možemo zatvoriti vrata Bogu i ostati zarobljeni u svojoj ljudskoj ništavnosti. U molitvenoj zajednici mi želimo da naš udio u Božjem srcu i u tijelu svijeta bude svet. Neka se svatko od nas nađe u Božjem srcu i zrakama Božje ljubavi i ljudske dobrote podržava Božji život u svima. Nova godina je novi početak. Stari narodi su prvi mjesec u godini nazvali januar. Taj mjesec je dobio ime prema Bogu Janusu koji ima dva lica. Jedno lice gleda naprijed, a drugo natrag. To je slika i našeg života bez Boga. Kada ne osjećamo Boga u sebi, s mukom gledamo na svoju prošlost i sretni smo što je iza nas. Sa strahom gledamo u budućnost jer smo svjesni da ljudska izopačenost, udaljenost od Boga i naša slabost ne mogu donijeti nikakvo dobro. Ali to je svijet koji ne računa na Boga i zato vidi samo svoju bijedu. Kao kršćani i katolici otvaramo se boljem svijetu, Božjem svijetu. Naša nova godina počinje velikim tajnama naše vjere. 1. siječnja častimo Bogorodicu Mariju. Gospa, gospodarica, djevica, slika je crkve koja sluša riječ Božju, živi u riječi Božjoj i Božjoj voli i po Duhu Svetom rađa Božju djecu za vječni život. Marija, Bogorodica je početak života boljega, života vječnoga. Ona je prva u potpunosti dala prednost Bogu, a ne sebi. Prva je vršila Božju volju, a ne svoju i zato nam je Gospa Marija Bogorodica uzor, pomoćnica i voditeljica na putu iz zemlje ropstva u zemlju obećanja, odnosno od slabosti grijeha do ispovjedi riječi Božje i novog života u Bogu. Hrvatski narod je prvi mjesec nazvao siječanj jer siječe ledom, mrazom i vraća život u njegove korijene. Ako gledamo biljke iz stabla, one izgledaju ogoljeno, osiromašeno i poništeno. Život se spustio u korijenje i tu preživljava. U tom siječnju i ledu život kao da staje, ali ne umire. Baš zbog leda, snijega i mraza, život će se obnoviti i jače zasjeti za nekoliko mjeseci. Tada sunce ohrabrije život da iziđe iz zemlje, iz grana i razvije se nama na radost i korist, a Bogu na slavu i zahvalnost. Čini se da s Božićem i Novom godinom prolazi vrijeme proslava i mi živimo u tupom čekanju života koje tek treba doći. Međutim, to čekanje je naša prilika da se pripremimo za slavlje života
u duši, u Bogu, u svijetu, u nebu. Sada pobjeđujemo sve prepreke života koje bi mogle ugroziti slavlje. To su grijeh, strah, ljutnja, oholost, nebriga za Božji ljudski svijet, udaljenost od Boga, svoje duše i slično. Radosna vijest je da nas sam Bog traži, voli, vraća na putevi života ozdravlja. Psalmist kaže: Ti si ozdravio oči moje od suza, noge od pada, pred tobom hodim u svjetlosti živih. Evo danas je sa mnom u studiju jedna ozdravljena osoba. Ona je članica naše molitvene zajednice već 22 godine. Ona je iskusila svoju ljudsku sudbinu i zna što znači biti slaba, sama i bolesna. Ivana je iskusila i Božji život koji ulazi u našu slabost i očituje svoju jakost. Bog ulazi u naše samoće i daje nam svoje sveto društvo. Bog ulazi u naše slabosti i bolesti da tu izgradi svoje kraljevstvo praštanja, pomoći i blizine Boga i ljudi. Bog najveće boli pretvara u najveće blagoslove. Tako je bilo s Isusom u jaslicama i na križu. Tako je s našom Ivanom. Draga Ivana, molim te, predstavi se našim slušateljima. Hvaljen Isvi Marija, zovem se Ivana Matijević, iz Mostara sam. Da malo kažem o svom djetinjstvu, otac mi je bio autoritet, mama mi je bila poučena ko što sam i ja bila, a imam godinu i pol starijeg brata. Imala sam jednu rodicu s kojom sam provela svoju osnovnu školu, zbog nje sam se upisala godinu ranije u školu. I sve je bilo, išla sam na vjernauk, na svake nedjelje u crku. I sve je bilo dobro do rata, nekako je rat sve poremetio. Manje sam išla u crku, nisam svake nedjelje i to je ušlo u naviku. I poslije rata isto sam se tako ponašala, nije mi crkva bila na prvom mjestu. Međutim, 2 godine dobila sam strašnu dijagnozu, rak dojke. Kad sam prvi put otišla, kad mi je liječnica rekla da se njoj dijagnoza ne sviđa, ja sam mislila da se to meni ne može desiti. Međutim, kad su potvrdili dijagnozu, da sam dobila preporuku da odem u Zagreb na liječenje, nisam mogla doći sebi. I tako stigla sam u Zagreb, dobila sam različita mišljenja. Jedan liječ je govorio odmah izvršiti operaciju, drugi je govorio 3 kemoterapije, pa operacija, pa opet kemoterapije. Da napomenem, imala sam 2,5 cm tumor na dojci i metastazu u aksili, odnosno pod pazuhom. Odlučila sam se za ovu drugu opciju jer sam se užasno bojala operacije. Još sam u Zagrebu pomislila da mi se vratiti u Mostar, Isus će meni pomoći u Mostaru. Primila sam prvu kemoterapiju i vratila se u Mostar. Tu sam čula za fra Tomislava i za njegovu zajednicu. Odveli su me kod njega. Došla sam velikim nepovjerenjem kod njega. Mislila da će mi fratovica reći: to je tvoj križ i nosi ga. Mislila sam, skinit će me srat. Međutim, to nije bilo tako. Fratomislav je vjerovao da ja mogu ozdraviti i tu vjeru je prenio na mene. I onda sam nastala dolaziti kod Fratomislava i 4.10. na Svetog Franju mi je rekao da sam ja ozdravila.
Posle sam otišla u Travnik, 7.10. je bio otac James i on je to ozdravljenje potvrdio. Među vremenu sam još primila dvije kemoterapije i onda je došlo 12.11. sam trebala ići na operaciju. I došla sam na tu operaciju 11.11. te godine na pregled prije operacije. Ja sam prije toga zvala liječnika koji me vodio u Zagrebu da mu kažem da tumora nema više. Ja ga ne mogu više napada se tako izrazim. On je meni rekao da onaj da ja dođem, da je ostalo njegov problem. Da kažem da je Fratovnisav rekao meni da je najvažnija zahvalnost. Svaki put mi je rekao milimetar da se smanji, ti zahvaljuj, dao mi je da čitam jednu knjigu od oca Jamesa i da čitam Evanđelje po Mateju. Gdje ima puno ozdravljenja. Tako je Fratovnislav svoju vjeru prenio na mene. I te, taj dan 11.11. pošli smo u tu kliniku. Mama, brat, rodica i ja. Međutim, ja sam osjetila kako Isus sjedi do mene. Došli smo tamo. Poslala su me kod tehničara da me pregleda i pitao me gdje vi imate rak. Ja sam rekla tu na dojci. On kaže ja sam mislila da vi imate negdje na ženskim organima jer ovdje nema ništa. I tako je nastala trka po hodnicima. Nisu oni znali šta ćeš... Jedan je doktor govorio, ja te moram operirati aksilu da vidim je li tamo sve u redu, a drugi doktor rekao, nema šta ti otvarati, vidiš evo zdrava osoba. Da. I onda rekao, neće ti meni tako lako otići i odveo mi na drugu kliniku, na kliniku za tumore. I tamo sam došla, jedan mi je... liječnik pitao jesu i ti stavljala kupus na tumor. A druga liječnica je rekla ovome mom doktoru koji me vodio da je on ne vjeruje ni toma, što on ne vjeruje da se meni taj tumor povukao. I eto tako onaj... Dobro, ti vjeruješ da je to ozdravljenje ipak išlo postupno, ali da ti si spominjala da je vezano za svako tvoje, ne znam, opraštanje, molitvu, da se to nekako mijenjala, pa možda da još kažeš nešto o tome. Ja, zaboravala sam napomenuti da sam ja imala citate iz Biblije koje sam molila i zahvaljivala i u tom času sam ja baš osjetila kako se tumor fizički povlači. Znači, citati za zahvaljivanje. I tako mislim da je zahvala najvažnija u životu. I zaboravila se isto napomenuti da sam imala dvije životne ispovijedi. Jedna je kod fra Paške, druga je kod fra Tomislava. I tako. Ja, pa evo, to je blagoslovljeno vrijeme, jeli, kada to gospodin tako radi. Ali evo, možda kako je to bilo kad Isus sjedi pored tebe, evo, to je baš onako, evo, zanimljivo. Kako si ti to osjećala? Ja sam osjećala i znala sam da će sve biti dobro. Dobro, ja, znači po tom povjerenju, jedno veliko povjerenju, jeli, i radosti možda i tako. Ja ne bih toliko vjerovala, pre to mi sam nije tu vjeru
prenio na mene. Dobro, znači onda ti nisi ni bila član molitvene zajednice dok se to nije dogodilo i tako, znači to se sve odigralo 2002. godine, jel? Znači, dobro, znači vratila se kući, jel? Sada treba živjeti bez bolesti. Kako je živjeti život bez bolesti? Pa, eto, priključila sam toj molitvenoj zajednici. Druga, imala sam ja i dalje problema, nisu tu problemi, ali s Isusom je skroz drugačije. I počela sam redovito ići na misu, duhovne obnove, Biblija, duhovne knjige. I tako. Da, evo, to je baš dobro. Znači, odjednom se otvorio taj prostor za duhovni život. Znači, prije si ti znala za njega, ali se nije on imao nekakve te prilike da se razvija. Sad se polako nekako razvijao. Dobro, evo, sada ti, evo, kao i mi molitvene zajednice, učimo se naći svoje zadovoljstvo u Bogu, jel? I tako, i da pomalo to zadovoljstvo koje doživljavamo u svijetu, da ga nekako smanjujemo. Pa evo, čemu ti nekako posebno doživljaš tvoje zadovoljstvo u Bogu? Evo, što najviše voliš vezano ili za našu molitvenu zajednicu ili evo, za nekakve svoje druge aktivnosti? Volim moliti krunice, devetnice, tako, duhovne obnove i sve što je vezano. Da, i svakodnevna misa. Ja, služiti naravno u zajednici. Dobro, evo, znači onda život postaje jedna zahvalnost, jel tako? Dobro, možda evo da nam kažeš nešto o svom poslu, znači komunikaciju sa drugim ljudima, obiteljima, kako odjednom sada taj život s Isusom mijenja polako sve te odnose. Da, pa eto, na poslu ima koji vjeruju, koji ne vjeruju. Šta ja znam, više nas je koji vjeruju. I tako. Volila bi ja da se okrenu, ali... Polako, postepeno. Pa jeste, znači Bog ima svoj plan za svakoga, ali moramo biti strpljivi i evo dati taj svoj udio. I tako, dobro, pa evo, vezano za tvoju poruku slušateljima, znači evo, znači slušaju nas i zdravi ljudi i bolesni, oni koji su više omoćeni, koji nisu. Evo, što bi ti, evo, rekla njima, evo, u ovom trenutku, na početku nove godine, što je važno, evo, za svakoga od nas da, evo, nađemo svoj život i zdravlje u Bogu? Pa ja mislim da je najvažnija zahvalnost. Ne treba gledati šta nemaš, nego što imaš. Isus je ozdravio 10 gubavaca, samo je se jedan vratio da zahvali. Dobro, pa možda evo da ti sad zahvališ, evo, Bogu za naše slušatelje, evo, za svoju priču, za nas ovdje u studiju i tako. Evo, zahvaljujem ti, Gospodine, Isuse Kriste, što si mene ozdravio i što možeš sve ostale ljude samo da vjeruju i za sve slušatelje Bog vas blagoslovi. Eto, hvala. Evo, hvala ti, Ivana. Evo, dragi slušatelji, čuli smo Ivaninu priču. Evo, radujemo se što je Bog živ i svet u nama i među nama, što ga možemo iskusiti u ovo božićno vrijeme i u jaslicama i vidjeti da Bog u našoj slabosti postaje velik, da nam dolazi tamo gdje smo najslabiji, gdje ne možemo nastaviti dalje. I evo, želimo da i ova emisija, pa i naša molitvena zajednica i crkva i riječ Božja, evo, podigne vaš duh, da vam novu nadu, ljubav, da nađemo svoj život u Bogu, da nađemo svoj život u riječi Božjoj, da zahvaljujemo, da bilježimo svoja uslišanja kad nas je Bog uslišio i kad nam je pokazao put. Evo, Bog nam govori, svakome posebno govori, pa je važno da naučimo taj Božji govor i evo, da mu znamo odgovoriti, evo, i riječ u životu. Evo, hvala vam svima.